Hvala lijepo. Zahtjev za dopunama dnevnog reda za ovu 13. sjednicu. Prvi prijedlog je nanovo donošenje odluke o izradi demografske strategije općine Čapljina. Kao stranka smo uključeni u rad Hrvatskog narodnog sabora, a jedna od tematika kao i prijedlog predsjedništva je izrada demografske strategije. Samim time mišljenja smo da ju kao takvu moramo izraditi i na nivou općine Čapljina. Već imamo izrađene konkretne prijedloge, a da bi ju u konačnici uspjeli prezentirati, bitno je da danas usvojimo ovu točku te donesemo odluku o izradi demografske strategije općine Čapljina za period 2019-2029. Uzmite samo zvanični podatak o odnosu broja rođenih i umrlih za mjesec rujan, listopad i studeni 2018. godine. Evo, provjerite ga u matičnom uredu općine Čapljina i bit će vam sve jasno. Mene osobno je sramota to znati, a ništa ne pokušati promijeniti. Zamolio bih vas da se izjasnimo o prijedlozima za dopune dnevnog reda. Znači, prvi prijedlog su bili od gospodina Vasilja. Donošenje odluke o izradi demografske strategije. Tko je za? Tko je protiv? Suzdržanih? Konstatiram da ovaj prijedlog nije usvojen sa 15 glasova protiv i za 9.